Svibanj je 1945. Zajedno s desecima tisuća razoružanih vojnika, Britanci Titovim partizanima izručuju i državni vrh poražene nezavisne države Hrvatske. Njih 69 na čelu s predsjednikom vlade NDH Nikolom Mandićem. Oni koji su se borili protiv određenog protivnika, njemu su trebali biti izručeni. I to je podvučeno u Jalti. Tako da u tom smislu iznenađenja nije bilo. Ostati u britanskim rukama značilo je život. Biti izručen Titovoj tajnoj policiji, smrt. Zapadni saveznici, dakle u ovom slučaju Velika Britanija, imaju itekako mnogo sudioništva u onom što se događalo u likvidiranju raznih kolaboracionista 45. godine. Oni su zapravo odlučivali ko će se vratiti jugoslavenskim partizanskim vlastima, a ko neće. Svi izručeni, među kojima je uz NDH političare bilo i članova njihove obitelji, pobijeni su u roku 20 dana. Predsjednik vlade i 15 najvažnijih suradnika odvedeni su u Zagreb. Ostali su strijeljani još u Sloveniji. Među njima i jedva punoljetne kćeri i nećakinje odvedenih dužnosnika. Članovi vlade odvedeni u Zagreb osuđeni su na smrt u roku od 10 dana. Književnik, pravnik i političar Mile Budak vjerovao je da će zbog loših odnosa s Pavelićem biti pošteđen. On je očekivao da će mu pomoći mnogi, jer on spasio mnoge ljude, recimo neke ovoga slavne glumce, slavne pisce, sve je izvukao, on je sebi tvrdio da je i Krležu spasio od odlaska pred streljački vod, i on do zadnjeg trenutka se nije nadao, pitao da li je Vladimir Nazor intervenirao za njega. Drugi dio vlade koji nije izručen preživio je. Među njima zamjenik predsjednika vlade Džafer Kulenović i ministar unutarnjih poslova Mate Frković. Oni nisu bili na susretu s britanskom vojskom kada je ona vladu NDH izručila partizanima. Jugoslavenske tajne službe godinama poslije proganjale su Frkovića, Kulenovića i njihove obitelji. Padom Italije bilo je jasno da Hitler gubi rat. U srpnju 44. godine partizani prodiru u Srbiju. Tito odmah odlazi u Beograd. Želi što prije eliminirati konkurente i uspostaviti vlast. Nije njemu bio protivnik Pavelić. Pavelić ide zajedno sa Hitlerom, pada. Ali ko ostaje? Ostaje Draža Mihajlović. On je ministar kraljevske vlade. I on će obnoviti i uspostaviti četničku Jugoslaviju, u kojoj za Hrvate nema mjesta. Zapovjednik kraljevske jugoslavenske vojske Draža Mihajlović s razbijenim grupama svoje vojske još je u istočnoj Bosni i zapadnoj Srbiji. Savezničke snage tada već podupiru Tita. Sporazumom Tito-Šubašić neutraliziraju kralje. Uspostavlja se nova jugoslavenska vlada. Draža Mihajlović ne priznaje taj sporazum. Tito kreće u akciju. Ozna među četnike ubacuje svog agenta. On predlaže Dražinim suradnicima otvaranje kanala kojim će ovaj izaći iz zemlje. Odande bi lakše realizirao plan o srpskom ustanku protiv komunista. U prosincu 45. u zamku najprije upada komandant garde, četnički vojvoda Nikola Kalabić. Ministar unutrašnjih poslova Srbije Slobodan Benezić na stol stavlja ponudu koja Kalabiću ne ostavlja previše prostora. I dođe u Beograd, Kalabiću ili život ili Draža. Desetak dobro pripremljenih pripadnika odjeljenja za zaštitu naroda, OZNE i četnički vojvoda Kalabić kreću u potragu za zapovjednikom kraljevske vojske Dražom Mihajlovićem Čičom. Akcijom je prerušen u šefa meteorološke stanice u Višegradu, koordinirao Jovo Kapičić. Ne bi nikad oni došli do Draže, da nije Kalabić. Jer on kad je čuo da Kalabić vodi grupu ljudi, a teorija je bila napravljena za
Dražu da je u srpski narod spreman samo čeka njegov dolazak da ustane i da sruši Titovu državu. I on je poverao to, izgubio to i gotovo. Otkriven je na granici Srbije i Bosne, gdje se pritajio s ostacima kraljevske vojske. Vezu s Dražom uspostavio je Kalabić preko jataka. A on je primio Kalabića, tu je ušlo 10 momaka ovakvih i tu su sjeli večerali, popili piće i tako da, ajmo sad uzoru da idemo u Srbiju da dižemo stane. I kad su izašli iz sela, pobili su pratnju, oni su stavili lance, ajde sad ovako. Ima li naroda na svijetu u kojemu vrhovnog komandanta izda njegov najbliži saradnik? To su Dražine riječi, zapišite i slobodno da se ja to rekao. To je Draža rekao, koji je vidio propast svoju kad izda najbliži čovjek. Bila je to klasična oznaška klopka. U sličnu su nedugo poslije na području Hrvatske upali ostaci ustaške vojske. Izgledao izgubljeno. Sad to je li uplašeno ili nije, kako je? Izgubljeno. Čovjek koji kao da je onemio. Nije progovorio ni jedna riječ, nismo ni mi razgovarali. Sporednim cestama Mihajlović je žurno doveden u Beograd. To je zimsko doba, 3 sata popodne. A bom Ranko ispiti, šta je ovo, gdje si to? Pa rekao, ja sam malo našao ću sad da izvedem neki štos. Pa evo rekao, ja sam ovdje. Gdje ovdje bre? Jesi li tamo ili kako ovdje? Zašto ovdje? Pa rekao, druže Marko, ajde da ne gledajmo. Doveli smo ti Dražu Mihajlovića, dođi da se pozdraviš sa njim, da ga vidiš. Šta 3 puta sam u rodnom ponovio. Tito, koji je u tom trenutku bio u Poljskoj, mogao je odahnuti. Ustaški poglavnik Ante Pavelić bio je izvan zemlje, a četnički general Draža Mihajlović u zatvoru je čekao smrtnu presudu. Jovo Kapičić tvrdi kako su određeni politički krugovi zahtijevali od Tita da Dražu ostavi na životu. A on je rekao, a što će Srbi reći ako to ja uradim? Što će reći Srbija? E, to je ta stvar. I njega osudila Srbija, nije ga Tito osudio, ni ja. Sredinom 1946. sud je osudio četničke oficire i visoke službenike u Nedićeve vladi. Pretpostavlja se da je zapovjednik kraljevske vojske Draža Mihajlović pogubljen 17. srpnja 1946. u Lisićem potoku. Ne zna se gdje mu je grob. Ja nisam bio grobar, nisam učestvovao u streljanju. Ej da sam, ja sam rekao javno, štampi beogradskoj, svi su to objavili i da znam, nikad vam ne bi rekao. Nikad vam ne bi rekao. Postoje nekoliko svjedoka koji čije se izjave potpuno ukrštaju i imaju neke zajedničke elemente o tome da je likvidiran u jami pored Severnog zida zatvora na Adi Ciganlije. U novije vrijeme sam se bavio tim istraživanjem i na terenu, locirali smo i tu Krečanu, to je bila jama za Kreč. Tamo su pronađene neki ostaci, neke živce, neke kosti. Dalje je na tome da sad sud i nadležne forenzičke institucije to ispitaju. Prema nekim svjedočenjima, Draža Mihajlović je pokopan na Adi Ciganliji. Neki obavještajni analitičari tvrde da je Dunav već odavno odnio njegove posmrtne ostatke, što je, kažu, i bio cilj jugoslavenskih tajnih službi. Današnja građanska Srbija rehabilitirala je toga četničkog generala kao saveznika antifašističke koalicije. Pri tome je zanemarila žrtve četničkih zločina u BiH i Hrvatskoj. Nikola Kalabić, koji je izdao zapovjednika ne bi li spasio svoj život, navodno je nedugo potom zadavljen u stanu UDBA-e. Ubojstvom Draže Mihajlovića oružani otpor novoj vlasti u Srbiji je prestao. U Hrvatskoj je situacija bila nešto drugačija. Najveći dio pripadnika poraženih vojski partizani su nakon predaje likvidirali, a manji je dio pobjegao u inozemstvo. Međutim, jedan dio antikomunista još se uvijek skriva po šumama i pruža otpor. Njihove skupine najčešće nisu strogo vojno organizirane. Međutim, ima ih oko 200 i mnoge su aktivne.
najviše se zapravo radi o napadima na aktiviste Narodne fronte, najčešće znači članove Komunističke partije, pripadnike, članove narodnooslobodilačkih odbora, vojnike, časnike, posebno one za koje su znali da su radili u OZNI. Ubijeno je oko 1800 pripadnika novog jugoslavenskog vojnog, policijskog i političkog aparata. Taj gerilski otpor komunističke vlasti nastojale su što više povezati s katoličkom crkvom. Tu su im išli u prilog i gerilski znak križa na kapi, zbog čega su izvani križari, te parole poput "S vjerom u Krista protiv komunista". Mnogi su svećenici olako, često bez ikakvih dokaza, osuđivani za suradnju s križarima. Bio je to dio opće kampanje protiv crkve, a najžešće je bilo u Hercegovini, Lici i Slavoniji. Potkraj 45. OZNA je uhvatila ustaškog časnika iz Ličkog Lešća, Delka Bogdanića. On se manje više skriva u Lici i zapravo njega se očekivalo puno, ali manje više se držao svog skloništa jer se jako bojao ovih izdaje. Njegovo mrtvo tijelo OZNA je tjednima držala izloženo na Gospićkom trgu. Smatrali su to očito velikim trofejem. Međutim, nema vremena za opuštanje, jer Pavelićevi bliski suradnici u Austriji okupljaju nove skupine. Postoje jedna opća psihoza da će doći do sukoba između demokratskog zapada i komunističkog istoka. Dakle, očekivalo se da je to samo pitanje vremena i da treba izdržati i pokrenuti gerilu. Akciju vode bliski Pavelićevi suradnici. Lovro Sušić, Božidar Kavran, Meho Mehičić i Mato Frković. Nazvana je 10. travnja. Pa što se tiče samoga Pavelića, on se svakako držao rezervirano, vjerojatno zbog dva razloga. Zbog straha da se ne otkrije i da ga ne predaju jugoslavenskim vlastima. A s druge strane, u tim dokumentima se vidi u toj nekakvoj prepisci među njima da je on nastojao ili su mu drugi sugerirali da je dovoljno kompromitirao su tu ideju, da je jednostavno bolje da se povuče, da djeluje iz pozadine. Iz više izvora može se zaključiti da su određene spoznaje o akciji imale britanska i američka tajna služba. Tu su neki kontakti postojali, ali teško je vjerovati da je to išta bilo osim na jednoj informacijskoj razini. Dakle, kakva je njihova snaga, pa da se možda vidi šta bi u budućnosti, kakav bi potencijal ta moguća, recimo tako, rezervna vojska u slučaju sukoba mogla im poslužiti. Prvi su se iz Mađarske preko Drave 7. lipnja 1947. u Hrvatsku prebacili ustaški bojnik Ante Vrban Podgorski, Ljubo Miloš Lune i Luka Grgić. Dva dana pokušavaju uspostaviti kontakt s križarima u Podravini. Bezuspješno. U prvom izvještaju javljaju Kavranu da će isto pokušati na Papuku. Ondje uskoro nailaze na križara, ne sluteći da je on agent UDBA. UDBA je u šumu slala svoje agente, koji su veoma često bili već ranije zarobljeni križari i na taj način je otkrivala križarske skupine ili gerilu koja je ostala u šumi. Tako da na taj način na Papuku zapravo otkrivena i prva skupina Kavranova, a štab koji je operativno vodio operaciju protiv Kavranove skupine nalazio se u Požegi, dok je sjedište samog stožera bilo u Savskoj ulici u UDBA u Zagrebu. Naime, kada ih je sreo, UDBA-in agent pozvao se na logornika Kozarca, kojeg je ustaški bojnik Vrban odranije poznavao kao križar. Međutim, Vrban nije znao da je Kozarac u međuvremenu počeo raditi za UDBA-u. Ali označi, možda su najučinkovitije način borbe da su ubacivali, dakle da su pridobivali križare za kojima su nudili slobodu ili manju kaznu ako bi izdali svoje suborce. UDBA je potom Vrbana i Miloša uhapsila, a Luku Grgića ubila. Ljubo Miloš Lune ubrzo je u zatvoru pristao na suradnju. Jugoslavenski agenti su pripremali izvješća za austrijski stožer, a Luna ih je vlastoručno prepisivao. Bivši zapovjednik logora Jasenovac Ljubo Miloš u svoj austrijski stožer šalje poruku.
uspjeli smo se spojiti s grupom logornika, Kozarca i osnovati bazu. Šaljite novi kadar. Potpis Lure. U austrijskom stožeru akcije uvjereni su da je sve u redu i šalju nove grupe. U trećoj skupini bio je i 23-godišnji Ivan Prusac, jedan od rijetkih iz Skavranove skupine koji je preživio. Nakon izlaska iz zatvora u svojoj knjizi autentično opisao udbine metode isljeđivanja. Scene je teško zamisliti, a kamoli izdržati. Jedna večer i bolje rečeno u kasnu noć, kad je zapravo i počinjalo vrijeme udbaških izljeđivanja, na mojim vracima pojavila su se 4 čovjeka zasukanih rukava. Dvojica su nosila velike lance kao za stoku. Neki jezoviti trnci prođeše mi tijelom. Začas sam se uznojio. Za nekoliko sekundi već sam drhtao od zime. Jedan kaže, to je taj koji malo govori. Sad će vam progovoriti nedjelju mu mladu. Najbolesnija mašta nije mogla zamisliti ono što slijedi. Bili su mirni i hladnokrvni, kao da se pred njima uopće ne nalazi čovjek. Bolovi su bili tako jaki da bi se i najjača životinja previjala od boli, a kamoli ne bi čovjek. Oblijevao me strašan znoj. Povremeno sam gubio svijest. Tijelo se grčilo, a srce kucalo kao da će se raspuknut. Pred očima mi Dundovićev stomak, koji je bio omotan zavojima i već zaudarao. Krletku sa štakorom postavili su mu na goli stomak. Tada su uključili struju koja je zagrijavala gornji dio krletke. Kad je štakor osjetio temperaturu, uzbunio se i počeo tražiti izlaz iz krletke. Zubima je počeo derati kožu na stomaku i vlačiti se u tijelo. Šta li ću tek ja morati izdržati? Gutao sam koliko god sam mogao. Znao sam, ako se budem derao i otimao, da bi se mogla koja kap zaletjeti u dušnik, a tada bi bilo sve gotovo. Jer to izaziva takav kašalj da čovjek mora pluća rastrgati od napora.
opet vrućica, zima, konačno nesvjestica. Tako izmrcvaren, jednom riječu polumrtav, molio sam Boga da mi muke skrati. Tijekom isljeđivanja Ivan Brusac priznao je da se priključio skupini s namjerom da sruše komunističku vlast kako bi se mogao vratiti u Hrvatsku. Uporno je tvrdio da ne poznaje Kavrana i to mu je spasilo život. Osuđen je poslije na 15 godina zatvora. 2,5 godine proveo je vezan lancima. Ukupno je 7,5 godina proveo u izolaciji. Kad je izišao, pobjegao je u Austriju, istim onim putem kojim je to učinio 45. bježeći pred partizanima. 67. je objavio knjigu Tragedija Kavrana i drugova, svjedočanstvo preživjelog. Punih godinu dana UDBA je vabila skupinu po skupinu. Palo je ukupno 19 skupina s ukupno 96 vojnika. U zadnjoj je uhapšen i sam vođa akcije Božidar Kavran. Postoje dvije pretpostavke. Dakle, da je shvatio da su otkriveni i sad ako on ne bi krenuo da bi on bio kompromitiran i da bi se njega sumnjičilo, a druga je pretpostavka da nije znao i po svemu onome što sam pročitao, ja više vjerujem da nije znao, ali opet to je samo pitanje, nagađanje, pretpostavki. Uloga Ljube Miloša Lune u ovom slučaju i danas je puna proturječnosti. Godinama poslije važne pojedinosti u akciji potvrdio je i svećenik Krunoslav Draganović. S obzirom na ulogu koju je u pomoći izbjeglima Draganović odigrao nakon rata, njegove spoznaje smatraju se prilično pouzdanima. I u tom smislu on je bio izuzetno sposobna osoba koja je poznavala mnoge ljude, ne samo domaće, nego inozemne, i političare, pa čak i pripadnike raznih tajnih službi i ugledne ljude u vrhovima Vatikana. On je te svoje veze i poznanstva maksimalno koristio ponajprije humanitarno pomoći ljudima i ništa više. Draganović, kojega je 67. u Italiji otela UDBA, potvrdio je kako su Kavran i Miloš imali tajni dogovor. Vođa skupine Kavran rekao je Milošu prije polaska u domovinu: ako mi se budeš javljao sa slobode, piši mi bez točke na i. Ali ako padneš UDBA u ruke, pa te budu prisiljavali da mi se javiš, ti se javi pišući prirodno, s točkom na i. Miloš se, iako je bio u zatvoru, Kavranu javljao bez točke na i, kao da mu se javlja sa slobode. I na kraju je Draganović pokušao na njih utjecati da se akcija uopće ne provodi, jer je bio svjestan da je propala unaprijed. On je s Milošom imao niz razgovora, imao je vrlo negativno o njemu mišljenje i pokušao je utjecati na njega da ne radi, što bismo rekli, gluposti. No? Dodatno sumnju na Miloša poslije bacaju i neki publicisti. Naglašavaju kako je Miloš kao mladić u Subotici, gdje je živio, djelovao kao zakleti skojevac. Nakon dolaska u Zagreb priključuje se ustašama, a u hijerarhiji napreduje zahvaljujući rodbinskim vezama s Maksom Luburićem. Čini se da je s točkom na i imao priliku upozoriti Kavrana na opasnost nakon što je uhapšen, a to nije učinio. Na suđenju u Kavranovoj skupini priznao je sve optužbe. Osuđen je na smrt. Međutim, nikad nisu prestala nagađanja da je na kraju umro prirodnom smrću pod lažnim imenom. Lovro Sušić poslije i sam zaključio da je u blizini članova stožera bilo agenata UDBA. Postoji čvrsta pretpostavka da bi bio jedan od njih, ali bilo ih, ja mislim, da dvoje sasvim sigurno, čak se nekim dokumentima govori o četvoro, dakle u samoj Austriji, a ovdje su onda imali su vodiča koji isto, dakle, vodio te grupe iz Austrije preko Mađarske u Hrvatsku. Isto tako je radio za UDBA. Dakle, sve te kanale je UDBA držala potpuno pod svojom kontrolom. Lovro Sušić poslije u svojoj obavijesti pojašnjava da vodstvo tijekom akcije nije sumnjalo da je akcija provaljena, pa ni Kavran, koji je dragovoljno otišao putem kao i svi ostali vojnici. U noći 9. na 10. srpnja akcija Guardian, kako ju je pod kodnim imenom Božidara Kavrana zvala UDBA, završena je. Hrvatska UDBA u Austriju potom šalje Brzojev: idite u pizdu materinu, mi smo vas zajebali. Stop.
Svi ste u našem zatvoru. Stop. Ha, ha, ha. Opet ćemo uspostaviti vezu preko Teteane. Ona će vam se javiti. Idite u pizdu materinu. Pod kodnim imenom Teteana krio se Mate Frković, Pavelićev doglavnik, jedan od članova stožera akcije, ali i ministar policije u vladi NDH. Znao je mnoge tajne o komunistima i imao kontakte sa stranim službama. Njegova kuma, Božidara Gregla, vrbovala je UDBA. Krenula je akcija uhićenja. Nakon poraza nezavisne države Hrvatske, među najtraženijim osobama našla su se imena poglavnika Ante Pavelića, doglavnika i ministra unutarnjih poslova Mate Frkovića i šefa Ustaške nadzorne službe Drage Jileka. Agenti Jugoslavenske uprave državne bezbednosti dobili su zadatak da otmu bivšeg ministra unutarnjih poslova NDH Matu Frkovića i dovedu ga u Jugoslaviju. Točno u ovo doba dana, na sam početak Salzburškog ljeta 1948. godine, baš u ovoj kući nekadašnjem svratištu Švab, dvojici agenata UDBA pošlo je za rukom Frkovića omameti tabletama i staviti mu lisice na ruke. Međutim, nakon toga, otmica ustaškog šefa policije nije tekla prema UDBA-inom planu. Svjež zrak koji je ulazio kroz prozor pomogao je Frkoviću da se oporavi prije nego što su to UDBA-ini otmičari očekivali. Uslijedila je divljačka borba na život i smrt. 20 godina poslije opisao je jedan od UDBA-inih otmičara pod pseudonimom Dragan. UDBA-ini agenti shvatili su da fizički iznimno snažnog Frkovića ne mogu oteti, pa su ga potom pokušali likvidirati. Frkoviću su u zadnji tren u pomoć priskočili američki vojnici, u čijoj se zoni odgovornosti otmica odigravala. Tako je Frković po treći put izbjegao sigurnu smrt. Prvi puta je to bilo kada je zakasnio na predaju vlade NDH Britancima, a tu vladu je poslije su Britanci izlučili partizanima. Drugi puta je to bilo kada je također zakasnio na okupljanje zadnje Kavranove skupine koja se uputila u Hrvatsku, a u toj skupini je bio i Kavran. U akciji 10. travnja UDBA je, osim toga, imala i dobre informatore pri samom vrhu organizacije HDO. Obave su imali preko tog obavještajnog centra u Beču koji je očito kontaktirao nekoga unutar tog kruga koji je radio za njih. Gesa Altmana, tadašnji časnik za vezu, tvrdi da su akciju izdali Britanci. Po nalogu Kavrana, on je uoči akcije stupio u vezu s antikomunističkom strujom britanske obavještajne službe. Očekivali su potporu. Međutim, Britanci su informaciju o akciji razmijenili za 8 svojih agenata, tada uhićenih u Beogradu. Prema dogovoru s UDBA-om, tolerirali su akciju sve dok Kavran nije završio u rukama jugoslavenskih agenata. UDBA je potom u Austriji počela lov na Getzu Altmana. Spasili su ga Amerikanci. Što se Kavrana tiče, to je zapravo bilo provaljeno od samog početka i podsjeća prilično na jednu sličnu akciju koju je izvršila albanska emigracija uz logističku pomoć SAD-a, pokušaj preuzimanja vlasti u Albaniji početkom 50. godina, što je sovjetski obavještajac Kim Philby, koji je radio u britanskoj službi, provalio Sovjetskom savezu, odnosno Enveru Hodži. Tako da je to također likvidirano na jedan dosta brutalan način poput Kavranove skupine. Suđenje je počelo bez Kavrana, a kad su ga uveli u sudnicu, uslijedio je šok. OZNA istodobno proširila informaciju da se Kavran sam predao. Time je pokušala potaknuti sumnju njegovih suboraca da ih je on izdao. Međutim, brojne činjenice upućuju da on do samoga kraja ipak nije znao da je akcija razotkrivena. Tomislav Kavran, sin Božidara Kavrana, rođen je 1943. i nikad nije vidio oca. Kad je otac napustio Zagreb, on je ostao s majkom. Po pričanju moje bake, ona me je vodila za ruku kao klinca uz zatvor da me otac vidi kroz prozor. Znači, direktno kontakta ja nikad nisam imao s njime. Na suđenju se Kavranovoj skupini dokazivala umješanost u ustašku, protunarodnu urotu i potvrđivalo zločine iz Drugoga svjetskog rata. Komunističke vlasti suđenju su posvetile veliku pozornost.
suđenje je svakako iskorišteno da se pokaže veliki uspjeh OZNA-e, da se pokaže da je svaka mogućnost da se promijeni sustav i sruši Jugoslavija i obnovi nezavisna država Hrvatska, da je zapravo suđena na propast, i zato je to bilo zaista popraćeno u svim novinama, iz dana u dan se pratilo to suđenje. Potkraj kolovoza 48. pala je presuda. Prvo optuženi Miloš Ljubo na smrtnu kaznu koja će se izvršiti vješanjem, te na kaznu trajnog gubitka svih građanskih prava. Osmo optuženi Tomljenović Josip na smrtnu kaznu koja će se izvršiti vješanjem, te na kaznu trajnog gubitka svih građanskih prava. 51. optuženi Kavran Božidar na smrtnu kaznu koja će se izvršiti vješanjem, te na kaznu trajnog gubitka svih građanskih prava. 54 optuženika osuđena su na smrt, a 12-orica na 15 do 20 godina prisilnog rada. Preostalih 30 vojnika ubijeno je bez suđenja, najčešće u divljačkim isljeđivanjima. Tomislav Kavran ima spoznaje i o lažnom datumu smaknuća svog oca. Što se tiče njegove smaknuća i toga, to, o tom se može diskutirati jako dugo, jer jedno je ono što je službeno u knjige uvedeno, to, a drugo je što moja majka rekla da je nekih 15 dana, cirka 15 dana od službenoga njegovog smrti, da ona je bila s njim u kontaktu. Spašavajući vlastitu kožu, Ljubo Miloš je tijekom suđenja potvrđivao sve što su tužitelji i svjedoci optuženima stavljali na teret. Sudbinu sličnu onoj Ljube Miloša UDBA je namijenila Dragomiru Jovanoviću. On je bio šef Srpske državne bezbednosti za vrijeme Drugog svjetskog rata. Surađivao je s Gestapom u progonu Židova, Roma i komunista. 1944. je pobjegao u Austriju. OZNA ga je 1945. otela, vratila u Jugoslaviju i zatvorila. Oni su neko vrijeme držani u istražnim zatvorima i imali su pisaće mašine gdje su kucali elaborate i govorili službi sve što znaju o držanju pojedinih komunista, pojedinih antikomunista, i pokušavali da se time iskupe. Nadajući se da će spasiti život, baš kao i Ljubo Miloš, u istrazi je teretio Dražu Mihajlovića i Milana Nedića, ali i prokazivao držanje pojedinih komunista u zatvorima za vrijeme rata i Kraljevine Jugoslavije. Osuđen je na smrt, istodobno s Dražom Mihajlovićem. No prema špekulacijama ni Drago Jovanović nije likvidiran, nego je nastavio obavljati prljave poslove za jugoslavenske tajne službe. Pavelić se bijegom iz Hrvatske spasio od odmazde partizana. Skrivao se u Austriji, još dok su Britanci OZNA-e izručivali vladu NDH. 1946. iz Austrije prešao u Italiju. Jer je Pavelić već 1945. zaštićen. Da nije 1945. zaštićen, ne bi ga bilo više, jel? Prema tome, je li netko negdje u svijetu, u politici, razmišljao na taj način, aha, Pavelić nam ipak može doći kao nekakva rezerva u eventualnom sukobu. Amerikanci su sami optuživali primjerice Britance da su oni bili ti koji su odmah nakon rata omogućili Paveliću da pobjegne u Italiju. U američkim obavještajnim dokumentima postoje nagađanja da je Pavelić netom nakon bijega kontaktirao s britanskim agentima. Pavelić se sasvim sigurno je miran, čuva se, dakle, ne događa se ništa sa Pavelićem, iako tajne službe znaju gdje se nalazi, kada ide u šetnju, u kojem eksteritorijalnom vatikanskom prostoru on jest, kako je odjeven. Američki obavještajci su kalkulirali. Najbolje da ga uhite Talijane. U tom slučaju, Amerikanci bi dalje mogli računati na kontakte s antikomunističkim grupama na jugoslavenskom terenu. Još je interesantnije da je američki agent napisao na margini toga dokumenta ovo ne dijeliti sa Britancima. Naime, zbog Titovih ambicija prema Trstu, jugoslavenske vojske u Koruškoj, odmah nakon rata započeli su problemi između zapadnih saveznika i Tita. Pavelića su zato još uvijek držali opcijom pritiska na Tita. Međutim, istodobno kad Tito okreće leđa Staljinu, Pavelić napušta Italiju.
talijanskim putničkim parobrodom s lažnom mađarskom putovnicom odlazi u Argentinu. Udbal počinje planirati njegovu likvidaciju. Pero Zlatar je 30 godina istraživao atentat na Pavelića. Svoje spoznaje iznio je u knjizi Meta poglavnik, živ ili mrtav. Nekoliko puta su išli, oni su pokušali preko mafije ubiti Pavelića, ima više, to je bio ovaj Pirc, ambasador Jugoslavije, koji je bio nekad u NDH, isto bio general zrakoplovstva, ratnog zrakoplovstva, i on je pregovarao sa mafiozima i čak su postavili cijenu koliko da bude, međutim, i tu je Tito, tu je povukao novac i nije i odustao. To je bilo negdje 52. 53. godine. Tito je najprije odobrio, a onda se predomislio zato što se plašio da se o Paveliću stvori fama, da on bude mučenik, i to je mislim da je sa njegove točke promatranja on je bio potpuno u pravu. Jugoslavenske tajne službe 1952. godine u Argentini ucjenjuju Milana Stojadinovića, predsjednika prijeratne jugoslavenske vlade. On postaje UDBA-in suradnik pod kodnim imenom Mercedes. Zadatak mu je pozabaviti se Pavelićem, kodno ime Vjeverica. U zamjenu će mu jugoslavenska tajna policija iz zatvora pustiti brata, koji je u Jugoslaviji osuđen na 15 godina zatvora. Ja to ne mogu reći ne znam da li su oni uspjeli infiltrirati tako visoko u redovima raznih emigrantskih krugova, no činjenica jest da su se i Stojadinović i Pavelić našli u Argentini 50. godina i da su u jednom trenutku počeli stanovite razgovore. UDBA locira poglavnika. Iz zatvora pušta Stojadinovićeva brata Dragomira, koji također počinje raditi za službu. U Beogradu procjenjuju da je pravo vrijeme za atentat. UDBA ga je sada spremna platiti suhim zlatom. To je bio dogovor u Beogradu, dogovor u Zagrebu, ali to su bili računi otvoreni. Tu se nije pitalo koliko šta stoji. Plan se priprema u krugu od 5 ljudi. Glavnu riječ, navodno, kao i u slučaju lova na Dražu Mihajlovića, vodi Slobodan Penezić Krcun. Tu je i Jovo Kapičić. Mislim da su to sakrili od Tita. Da su ga teli tek obavijestiti kad bi doveli Pavelića ili živog ili mrtvog, kad bi ga. Ranković je u svakom slučaju znao, ali Tito mislim da nije bio u to vrijeme obaviješten. Međutim, osim u Beogradu, planovi za atentat na Pavelića kovani su i u Zagrebu. Jer srpska UDBA nije obavijestila Hrvatsku da ide u lov na Dražu Mihajlovića. I ovi su se našli, Manulić i ne samo Manulić, nego Stevo Krajačić, našli su se jako uvrijeđeni i onda su oni u potaji napravili plan da smaknu Pavelića. UDBA navodno za taj posao unajmljuje pravog strijelca, podrijetlom Hrvata s Brača, prvaka Čila u streljaštvu, čiji se otac sa šefom hrvatske UDBA-e, Stevom Krajačićem, poznavao iz Španjolskog rata. Tu je ta igra što ih povezuje, da su jedni i drugi unajmili i platili jednoga istog čovjeka, a da nisu znali o tome. Razgovori između Stojadinovića i Pavelića se nastavljaju. Rimski Tempo u ljeto 54. objavljuje sporazum Pavelića i Stojadinovića o razgraničenju između Hrvatske i Srbije. Bila je to senzacija nad senzacijama. Ti razgovori imaju stanovitu političku važnost zbog toga što je ova ideja o podjeli Bosne i Hercegovine došla do izražaja u ovim razgovorima. Oni su čak, ukoliko je to ikad dovedeno kraju, dogovorili i granicu razgraničenja. Rijeka Bosna, rijeka Neretva. Hrvatske novine u Argentini intervjuiraju Stojadinovića, potom Pavelića, koji ga hvali. Pavelić se posve opustio. Osjećao se sigurnim, jer vlasti generala Juana Perona stranim agentima u Argentini nisu ostavljale puno prostora za djelovanje.
Do njega su, je došao niz novinara, on je davao intervjue primjerice talijanskim listovima, gdje su ti novinari ne samo da su ga intervjuirali, nego fotografirali na ulici. Dakle, ako je neki novinar mogao doći i objaviti svoj članak, teško je povjerovati da onda i te zapadne tajne službe ne bi znale za Pavelićevo boravište. Godina je 1955. U Argentini dolazi do promjene vlasti. Juan Perón zbačen je s vlasti vojnim udarom. Pavelić postaje sve nesigurniji, jer među pučistima nema jedinstvene politike. Pomoć u likvidaciji Pavelića jugoslavenskim agentima sada nudi i Izrael. I taj Mosad je htio se, budući da je Jugoslavija, zahvaljujući Moši Pijade, priznala Izrael, državu Izrael, kad je bilo dosta oštro i žestoko, oni su se htjeli zahvaliti i izručiti Titu, odnosno Moši Pijade, glavu Ante Pavelića na pladnju. Jan Baran je bio, koji je bio počasni konzul Hrvatske, a on je nekad radio u Mosadu, ja mislim da je pokojni u Jeruzalemu, on mi je otkrio da je i pored ove dvije naše službe, naše u ono vrijeme Jugoslavije, pored srpske i hrvatske UDBA-e ili službe državne sigurnosti, da je još i Mosad bio umješan u to. Desetog travnja 1957. nešto prije 20 sati, Pavelić se u središtu Buenos Airesa rastao s jednim svojim suradnikom. Od autobusne stanice do kuće išao je pješice. Je ispalio 5 hitaca. 2 su pogodila Pavelića. Sam se uspio dovući do kuće, nekih 100 metara. Atentator je pobjegao. Bilo je 3 službe, svi su trebali ga 11.4.1957. ga smaknut nakon proslave dana NDH. Međutim, javio se, bio je neki samozvani jedan osvetnik Crnogorac, Jovović, Blagoje Jovović, koji je došao sam da ga osveti, nadajući se da će on postati novi suvremeni srpski Obilić koji će smaknuti Pavelića. I on se jedino što se povjerio bio je jednom pravoslavnom svećeniku u Buenos Airesu i njemu se povjerio i došao je, on je bio siguran da ga je ubio. I poslije toga je eto nastupilo njegovo veliko razočarenje kad je Pavelić preživio. Napadača na Pavelića policija nikad nije pronašla. Tek nakon mnogo godina Crnogorac Blagoje Jovović sam se hvalio kako je on pucao na Pavelića. Nekim obavještajnim analitičarima nameće se zaključak da je UDBA vješto iskoristila četničku emigraciju za atentat na Pavelića. Naš sugovornik osobno je razgovarao s atentatorom i ne misli tako. Jović je sam za se radio, on se čak i nudio ovim jugoslavenskoj ambasadi u Buenos Airesu da će on to napraviti, njega su odbili. On je nekad bio partizan, a poslije je prešao u četnike i postao veliki zagovornik kralja Petra i četničkog pokreta. I tamo je u Mar del Plata imao, dobro je zarađivao, imao je kuću svoju, imao je svoje poduzeće. Posebna tema u slučaju atentata na Pavelića je novac. Njega je ipak, po svemu sudeći, uzeo čileanski prvak u streljaštvu, koji je u Pavelića trebao pucati dan poslije. Kad se otkrilo da je uzeo te novce, a ovaj bio ubijen da on nije pucao na njega, onda je on pobjegao sa tim novcem i otišao u Čile i nestao. Pavelića odvoze u bolnicu kamo mu dovode hrvatskog liječnika doktora Marušića.
Sve od samog atentata pomno prate i mediji. Jugoslavija vrši pritisak za izručenje Pavelića. Međutim, suradnici poglavnika sklanjaju iz Argentine. Očito je da su se stvari tada promijenile i Pavelić to shvaća, bježi preko Čilea u Španjolsku, u Frankovu, još uvijek Frankovu u Španjolsku, po opisima koje je njegova obitelj kasnije dala i objavila. To je bio tako dosta dramatičan bijeg. Znači, jednom kada je na njega izvršen atentat, kada se sad ponovno aktualizirala priča o njemu i kada je, dakle, u Argentini sad bila ta nova situacija, sad više niko nije mogao reći da ne zna, da jednostavno ignorira Pavelića, i on je sad u toj novoj situaciji jednostavno pobjegao preko Čilea, to se znade. Pavelić umire u Španjolskoj 28. prosinca 1959. godine. Od poraza nezavisne države Hrvatske, poglavnik Ante Pavelić nikada nije prestao biti predmetom interesa jugoslavenskih tajnih službi. 6. svibnja 1945. preko Austrije i Italije pobjegao je u Argentinu, gdje je živio pod lažnim imenom. 1956. je osnovao Hrvatski oslobodilački pokret, što je UDBA olakšalo put do njega. Približila mu se 1957. pokušala ga ubiti, ali Pavelić preživio atentat. Umro je prirodnom smrću 2 godine kasnije u Španjolskoj. Pokopan je ovdje u ovoj grobnici. I dok ustaška pjesma pjeva o grobnici od zlata, istina je sasvim drukčija. Grobnica je danas zapuštena, čini se kako je rijetko obilazi i najbliža rodbina.